Ne bih želio biti vlasnik automobila u Rusiji trenutno. U normalnim vremenima Kreml subvencionira domaće cijene goriva tako što plaća naftnim kompanijama da ne izvoze gorivo na unosnije međunarodno tržište. Ovaj mehanizam za ublažavanje cijena goriva može koštati Kremlju desetke milijardi dolara svake godine. Međutim, kako Ukrajina pali rafineriju za rafinerijom, domaće zalihe se smanjuju. A Rusi, koji su navikli plaćati gorivo ispod tržišnih cijena, sada se bore pronaći pouzdane zalihe ove osnovne robe. Zato Kremlj je sve zabrinutiji da bi unutarnji nemiri mogli poremetiti planove za nastavak rata u Ukrajini. Možda smo još daleko od toga da je Putin gotov, ali barem bismo trebali bolje razumjeti ukupnu strategiju ovdje. Doista, postoji mnogo stvari kod autokracija koje izvana izgledaju potpuno bizarno. Ali subvencije za energiju možda su na vrhu tog popisa. Rusija ovdje nije iznimka. One su česte u autokracijama bogatim energentima. Ponekad subvencioniraju benzin, kao u ruskom primjeru, ali često ih možete vidjeti i za električnu energiju i prirodni plin. I na prvi pogled djeluju nekako normalno, ali što dublje ulazite u njih postaju sve čudnije i čudnije. A razumijevanje zašto te zemlje provode takvu politiku otkriva koliko su autokratski sustavi poremećeni i zašto ih demokracije obično nadmašuju. Zapravo, možda se sjećate da sam nedavno spomenuo subvencije za energiju kada sam govorio o nesposobnosti Kine i Rusije da potpišu sporazum o plinovodu. I kako Peking posebno pokušava pregovarati o cijenama jednake subvencioniranoj domaćoj tarifi koju plaćaju ruski potrošači. Rekao sam da su domaće subvencionirane cijene smiješne i to sam stvarno mislio. One štete građanima u tim zemljama, štete vladama koje ih plaćaju, a dovraga, čak na neki način štete i nama koji živimo u demokracijama i uopće nismo dio tog sustava. I ako ostanete sa mnom do kraja, vidjet ćemo zašto to predstavlja značajan problem za Vladimira Putina u upravljanju domaćim aspektom ratnog napora. Hajdemo na trenutak pogledati širu sliku. Samo zato što je neka politika apsurdna, ne znači da je razlog zbog kojeg ju je neko proveo glup. Zapravo, mi još uvijek možemo objasniti što se ovdje događa kao društveni znanstvenici. Na prvi pogled, ove subvencije izgledaju kao rijetka pobjeda za građane koji žive pod autokratskom vlašću. Njihove vlade provode razne represivne i ekstraktivne politike na drugim područjima. Barem je ovo jedina svjetla točka koju imaju. Ma da, ako ste upoznati s prokletstvom resursa, gotovo da zvuči poetski. Zemlje s velikim prirodnim resursima obično imaju lošije sustave upravljanja. Vlade bez resursa moraju pokazivati određeno poštovanje prema svom stanovništvu ako se nadaju da će od njih ikada prikupiti porezne prihode. Nasuprot tome, vlade bogate resursima znaju da će uvijek imati sredstva na raspolaganju izdavanjem dozvola i prodajom zlata, plina ili nečeg drugog. Zato se nikada ne trude stvoriti dobre institucije jer im nije potrebna suradnja njihovog stanovništva. Opet, barem subvencionirana cijena nešto vraća tim građanima. Ali to bi trebalo biti prvo upozorenje. Ekstraktivne vlade vole izvlačiti. Zašto ne izvlače i ovdje? Sigurno nije riječ o čistoj velikodušnosti. Čak i ako ovo ne prelazi u nešto zlokobno, ono što se događa ipak mora barem uključivati prisilu. A kada počnete razmišljati o osnovnoj ekonomiji bilo koje subvencije, stvari zaista počinju izmičati kontroli. Zamislite da je globalna tržišna cijena litre benzina $1. I to je ono što naši građani trenutno plaćaju. Ali tada naša autokratska vlada, koja pliva u nafti, želi pokazati svoju velikodušnost narodu tako što će litru prodavati za 50 centi umjesto za $1. Kad bi svi nastavili trošiti benzin istom brzinom kao i prije, to ne bi bio neki veliki problem. Vlada bi plaćala polovicu cijene, što bi na kraju predstavljalo novčani transfer s vlade na narod. Naravno, mogli biste iznijeti neke prigovore vezane uz raspodjelu u vezi s tim. Primarni korisnici su, na primjer, ljudi koji posjeduju automobile. Ali to je politički spor koji možete voditi među sobom. Nažalost, postoji i drugi, naopaki faktor koji je u igri. Ljudi neće nastaviti trošiti benzin na isti način. Prije su trošili benzin dok njihova granična korist od litre nije bila jednaka $1. Kad im cijena padne na 50 centi, svi će zajedno povećati potrošnju.
dok njihova granična korist od litre ne padne na tu istu granicu od 50 centi. Dopustite mi da vam dam nekoliko primjera apsurdnih stvari koje mogu proizaći iz tih subvencija. Što kažete na Venezuelu, gdje je vlada postavila cijene električne energije otprilike 50 puta niže nego u usporedivim latinoameričkim zemljama? S obzirom na to da je Bolivar prolazio kroz hiperinflaciju, postojala je velika potražnja za čvrstom valutom koja bi mogla zadržati svoju vrijednost. Što biste vi učinili u ovoj situaciji? Ako ste rekli da biste iskoristili gotovo besplatnu električnu energiju za rudarenje Bitcoina, onda čestitam, vi ste pobjednik. Vaša nagrada? Nestanci struje diljem zemlje, jer mreža ne može podnijeti opterećenje. Ili što kažete na Iran, gdje možete dobiti benzin za samo 3 centa po litri? Mnogi od vas neće imati nikakvu primjenu za količinu koju možete kupiti po toj cijeni, a kamoli za dodatne litre koje biste mogli kupiti po još uvijek snažno subvencioniranoj cijeni. Mogu li predložiti da natovarite nešto na mali čamac i prokrijumčarite preko zaljeva, gdje možete prodati svoj benzin po cijeni bližoj svjetskoj tržišnoj cijeni? Usput, ovo je jedan od problema koji će se pojaviti prilikom pokušaja pratnje tankera kroz Hormuški tjesnac. Želite pucati na male čamce koji bi mogli prijetiti tankeru, ali ne želite ubiti prosječnog Iranca koji samo pokušava prokrijumčariti naftu iz zemlje. Kao posljednji primjer, što kažete na Turkmenistan prije 2019. godine? Besplatan prirodni plin za sve. Odlično, ali to je dovelo do izreke. Turkmen ne gasi svoju peć jer će tada morati platiti šibice. Zato sam morao dodati napomenu prije 2019. jer ta politika sigurno nije bila održiva. Zajedničko svim ovim primjerima, kao i svakom pokušaju uvođenja subvencija, je to što subvencije dovode do nečega što ekonomisti nazivaju gubitak blagostanja. Primjer crnog tržišta s benzinom najlakši je način za ilustraciju tog problema. Zamislimo da vam vlada daje kvotu od 10 litara benzina mjesečno po subvencioniranoj cijeni od $0 i 0 centi. Zapravo vam treba samo 6 litara, što vam ostavlja 4 litra viška. Pa poznajete tipa koji sebe zove Bob s crnog tržišta. Kupit ćete svoje rezervne litre za 50 centi po komadu, s planom da pokušate prodati ulje u susjednoj zemlji uz veliki osobni rizik. Dakle, prebacite te viškove litara i stavite $2 u džep. Nije loš mjesec što se vas tiče. Međutim, pogledajte ovo iz perspektive vlade. Dala vam je 10 litara benzina besplatno, ali što ako bi ukinula sve subvencije i prodavala te litre po tržišnoj cijeni od $1 svim kupcima, stranim i domaćim? Da je to učinila, mogla je ostvariti $10 prihoda. Naravno, ova nova politika bi vas mogla uznemiriti, jer vlada krade iz narodnih rezervi. Dakle, kako bi spriječila revoluciju, vlada vam jednostavno daje $9 kao vaš udio. U redu, kako biste se trebali osjećati zbog toga? Zapravo prilično dobro. Još uvijek možete kupiti benzin na otvorenom tržištu za $1 po litri. Trebali ste tih početnih 6 litara benzina, pa platite $6 da ih kupite. Ali nakon toga prestajete, s $3 koji vam još uvijek ostaju. Ukupno, prije ste završili sa 6 litara benzina i $1, a poslije završavate sa 6 litara benzina i $3. Ne znam za vas, ali druga opcija mi zvuči bolje. U međuvremenu, vlada je također zadovoljna ovakvim dogovorom. U svakom slučaju, to je značilo rastanak s 10 litara benzina. Prije toga nije imala ništa za pokazati. Sada zadržava $1. Korištenje crnog tržišta kao primjera čini problem nevjerojatno očitim. Ali sve te državne subvencije stvaraju izopačene poticaje na druge načine. I na kraju dana, potrošači koji ne snose puni trošak proizvoda trošit će više od ekonomski učinkovite razine. Kao rezultat toga, uvijek će biti više novca za raspodjelu svima bez subvencija nego s njima. Sada u praksi, raspodjela novca kako bi se osiguralo da doslovno svi budu u boljoj poziciji bez subvencije nije praktična. Na primjer, Bob s crnog tržišta možda na kraju neće biti na nuli. Ali takvih ljudi ima vrlo malo. Velika većina prosječnih potrošača bila bi bogatija kad bi umjesto toga jednostavno dobili novčane subvencije. A ako bi stvarno htjeli kupiti gorivo, mogli bi ga jednostavno kupiti po istoj cijeni kao i svi drugi u svijetu. Možda koristeći novac od državne isplate da si to priušte.
I usput, ovo bi i vas trebalo frustrirati, čak i ako živite u zemlji bez takvih subvencija. Svaka zemlja koja subvencionira električnu energiju, benzin ili prirodni plin, umjetno povećava potražnju za tim robama. Na primjer, sav onaj plin koji je ostavljen upaljen u Turkmenistanu implicitno je smanjivao opskrbu drugdje u svijetu. To znači da svi ostali, bez obzira gdje žive, na kraju plaćaju dio subvencije u obliku viših cijena. Osobni bijes na stranu, još uvijek nam ostaje pitanje zašto autokratski sustavi obično funkcioniraju na taj način. Pa da budem iskren, dijelom je to zato što prosječna osoba možda ni ne shvaća da je sustav loš. To bi također moglo objasniti zašto neke demokracije ipak završe sa ovakvim vrstama subvencija. Ali ne rade to svi, a neki idu potpuno suprotnim smjerom. Zato se držimo tendencije i nemojmo biti pametni navodeći nereprezentativne protuprimjere. Mogu vam dati dva objašnjenja zašto autokrati pokazuju ovako ponašanje, a oba se temelje na povjerenju, odnosno njegovom nedostatku. Prvo, kako građanin može znati da dobiva svoj pošteni dio prihoda zemlje od energenata? Autokratskoj vlasti vrlo je lako reći joj. Bila je teška godina za naše naftne bušotine i morali smo ove godine puno uložiti u infrastrukturu kako bismo se pripremili za buduće izazove. Dakle, žao mi je, ali ovaj put nema podjele dobiti. Takva prevara ne prolazi u demokratskom sustavu, jer strogo regulirane agencije nadziru poslovanje i nema nikoga na vrhu vlasti tko bi mogao lako preuzeti svu skrivenu dobit, čak i kad bi bilo novca za uzeti. Druga stvar je da je ovo jedan od rijetkih načina na koji autokratske vlade mogu stvoriti nešto nalik vjerodostojnom obećanju. Više smo puta raspravljali o tome kako su građani u nepovoljnom položaju kada je riječ o suprotstavljanju vlasti. Ako premalo ljudi pokuša prosvjedovati, jednostavno nestanu. Da bi građani zaista ulili strah vlastima, moraju se organizirati kako bi bili sigurniji kad ih je mnogo. Uglavnom vlade ulažu velike napore kako bi pokušale spriječiti koordinaciju. Razmislite o velikom kineskom vatrozidu kao primjeru. Međutim, postoje trenuci kada autokrati žele napraviti ustupke svojim građanima kako bi smirili ono što bi moglo prerasti u ustanak. Klasičan problem je što kada se napetosti smire, autokrat obično ima sve razloge da povuče te ustupke. Zamislite recimo da je autokrat snizio cijene benzina. Što se događa ako kasnije pokuša povući taj ustupak? Stvarni natpisi promijenit će se zbog toga. Nije riječ samo o tome da je povukao svoju riječ po tom pitanju. Radi se o tome da svi ostali to vide u isto vrijeme, a još važnije, svi znaju da i svi ostali to vide u isto vrijeme. Znakovi bi mogli jednako tako vikati. Svi danas prosvjeduju na gradskom trgu, pridružite se. Autokrati zaista mrze poticati takvu koordinaciju i zato je vrlo opasna ideja povući se iz dogovora. I za uzvrat svima je u redu živjeti s malo neučinkovitosti zbog subvencije kako bi izbjegli mnogo veću neučinkovitost koju bi donio građanski rat. Ovo također nije hipotetski slučaj. Ponekad državni proračuni i domaća opskrba izmaknu kontroli. Svaki razuman ekonomist bi predložio da su ozbiljne promjene nužne za financijsku stabilnost zemlje. I gotovo bez iznimke svako odstupanje od subvencije nailazi na značajnu unutarnju nestabilnost. U godini punoj briga za Vladimira Putina, ovo je još jedna koju treba dodati na popis. Desetljećima su Rusi planirali svoje svakodnevne živote oko subvencioniranih cijena goriva, očekujući da će opskrba biti obilna. Ukrajinski napadi na rafinerije ograničavaju rusku proizvodnju benzina, uzrokujući značajne poremećaje za domaće potrošače. Objektivan ekonomist bi pogledao situaciju i rekao da se politika mora promijeniti. Ali Kremlj to ne može promijeniti bez narušavanja onoga što prosječni ruski građani smatraju dijelom svog društvenog ugovora. I opet, što je još važnije, njegovo kršenje će također svima dati do znanja da su svi svjesni da je ugovor prekršen. Dakle, zaglavili smo u trenutnom stanju napetosti. Dakle, sveukupno, sljedeći put kada čujete da autokrat nudi energetsku subvenciju, nemojte misliti da je to iz velikodušnosti. Pomislite da je to zbog nedostatka pouzdanosti. I to je trenutno problem za Kremlj. U međuvremenu, ako mi vjerujete, kad su posrijedi Evergreen Knowledge Drops, pogledajte ovu playlistu. Ako ste uživali u današnjem videu, molim vas da lajkate, podijelite i pretplatite se, a mi se vidimo sljedeći put. Čuvajte se!